Malena Tijana Jurković žarko je željela sudjelovati u Linoviše bojcu u svojoj školi u Čapljini, ali kako zbog bolesti teško hoda, nije mogla dobiti mjesto u sportskoj ekipi. Ipak, izašla je na teren i doživjela nezaboravne trenutke, jer Medvedić Lino nije dopustio da bilo tko u školi Ivana Pavlovića bude tužan. Tijani je dodijelio pomoćnike, i to prave sportske asove, Stipu Žunića, hrvatskog rekordera u bacanju kugle koji je izborio nastup na olimpijskim igrama, i Nikolu Prcu, kapetana rukometne reprezentacije Bosne i Hercegovine. Malena djevojčica je bacila loptu dalje no ikada u životu. Podigla je na noge prepunu sportsku dvoranu, 1200 navijača je skandiralo njeno ime, a doživljenu sreću Tijana će zasigurno zauvijek pamtiti. Pa mislim da je to stvarno divna stvar i baš sam se fino osjeća. Eto, jedno dati tako jednu priliku nekome koje to boli od jedne bolesti, da može se eto osjećati prihvaćenim, i eto, vidjelo se na njoj jedno ushićenje. Bilo je drago što smo mi tu oko nje, tako da sigurno eto, ja sam bio sretan u tom trenutku. A ti, Nikola? Pa sigurno, mislim da je to stvar koja će ona pamtiti cijeli život, i evo, meni je drago što sam makar bio mali dio toga i pomogli da se osjeća stvarno možda po prvi put dalje, recimo tako, nekako važno i sretno. Nezaboravne trenutke doživjela je osmašica Marijana Jurković, pobjednica koja je dosegla čak 170 bodova od 200 mogućih, svrstavši se tako među najbolje natjecateljke svih 10 sezona Linoviše bojca. Marijana, uspjela si nešto što je malo djevojčica uspjelo, čak 170 bodova, kako to? Pa ja sam se dugo za ovo pripremala, trenirala sam inače odbojku i to mi je dalo dodatni poticaj, a moj nastavnik iz tjelesnog i nastavnica su me pripremili, jer vjerujem, oni su vjerovali u mene, znali su da mogu nešto ostvariti, a ja sama sam u podsvijest imala da ću možda osvojiti zlato. Evo. Jesi uspjela, da li te iste želje, iste snove imaš i vezano za finale u Koprivnici? Pa imam, dakako da bi željela pobijediti, ipak je to državno i idemo u Hrvatsku i velika je nagrada što je. I dok je Marijana premoćno pobjedila, Igor Šutalo, učenik 6. razreda, na putu do pobjedničkog postolja imao dodatnu prepreku. 2 godine starijeg Blaža Šimovića, koji je poput njega osvojio 150 bodova. Za pripetavanje je izabran nogomet, koji očito više odgovara Igoru. Igore, ti si imao malo nešto teži posao od evo, tvoje kolegice Marijane, morao si ići u pripetavanje, zašto baš nogomet? Pa to mi je jedan od najdražih sportova i dobro mi ide, jer sam već ga treniran 7 godina. Što ti očekuješ u finalu? Marijana puca visoko, a ti? Pa nadam se isto o pobjedi. Da li bi vam nešto značilo da autobus navijača iz Čapljine dođe u Koprivnicu? Pa puno bi nam značilo, jer nas puno podržavali. Dobri rezultati više bojaca potvrdili su da je Čapljina doista grad sporta, u što su nas uvjerili i brojni sportski gosti koji su došli na Linoviše bojac. U Stipu i Nikolu s djecom su se družili i Ilijana Duganđić, jedna od najboljih odbojkašica Hrvatske i trenerica ženskog odbojkaškog kluba Čapljina, Nikola Matić, profesionalni boksač, Dario Jelčić, kapetan nogometnog kluba Čapljina, i Josip Jelčić, trener košarkaša Čapljina. Njihovi dojmovi najbolje govore o tome da su i oni doista uživali u glasnom i radosnom Linoviše bojcu, na kojem su priznanja zaslužili i Anita Zvonić za priču o dječjem svijetu iskanom po mjerama ljubavi, te 7F kao najbolja navijačka skupina. Ja sam oduševljen, prije svega počašćen što sam dio ovako jedne prekrasne manifestacije. Čestitao bi organizatoru i svim natjecateljima osnovnoj školi na jednom predivnom danu, sigurno danu koji će ostati dugo u sjećanju i nama, i sportašima, i organizatorima, i samoj djeci. Po prvi puta ste obukli majicu Linoviše bojca, da li ste u njoj postali djeca? Pa jesam, mislim da pogotovo kad pojedem ovu čokoladicu neku da će me vratiti malo, da. A mislim da ovo bilo prekrasno iskustvo, znači vratilo nas je baš u djetinjstvo, kad smo sa djecom igrali, pomagali im i sve ostalo, ovo je fantastično. Volio bi da bude i sljedeće godine ovo ovdje. Pa meni je malo palo da uletim sa njima, da se natječem s njima skupa, baš sam bila na granici. Fantastično, ovo je stvarno nešto prekrasno za djecu, pogotovo ovog uzrasta, natječu se u sportu, ekstra. Cijelo vrijeme se pitam, da li ste vi namjerno izgubili u potezanju užeta ili su vas ipak ovi iznenadili brzinom? Ima jedan dio da su nas iznenadili, stvarno djeca su malo jaka, a i mislim da smo i Stipi malo prepustili, očekivali smo od njega da to povuče za nas, ali evo, djeca su pobjedila, zasluženo.
bio je prvo dogovor da je malo predržimo. Ali oni su iznenada povukli, tako da smo mi pustili odmah, tako da su nas pobjedili. Ali iznenada mislim da je ovo bilo zasluženo, nismo se mi uspjeli pripremiti da povučemo ovu žu. Ma definitivno, zaslužena pobjeda djece, to je bilo jače su. A vaša poruka svima onima koji žele postati dobri sportaši kao što ste vas troje? Definitivno volja, rad i zabava. Nema druge. Treće. Najbitnija stvar da dođu u dvoran. Samo nek dođu, naći će sebi sport. Upravo se slažem sa Nikolom, bitno je pokušati. Bilo koji sport, samo da su tu i onda slijedi red, radi, disciplina. Koliko dugo će ovo sjećanje biti u tvom srcu? Sigurno da hoće, ovo je moj grad. Evo, možda prvi put da sam vidio ovoliko djece na jednom mjestu u sportskoj dvorani, hoću reći. I ne znam, mislim da je ovo super stvar stvarno i za grad i za osnovnu školu i daj Bož da se ovo što više nastavi. A ti Stipe, što ti kažeš, idemo li mi dalje sa Linoviše bojcem u dvije države ili... Pa naravno, mislim, ovo je moja struga, ja sam po struci sociolog i volim raditi s djecom i s mladima, tako da svakako da.